Je prava radost, nije to sjaj.
Brawo, brawo, Zlato. Nie moje, brawo, Tom. A tebi ovdje težim ja, morskom putu tvojim. Ne treba tebi sunca ja, jer svjetlo, svjetlo Bog je tvoj. Sad vjerom ja te gledam već, u slavi jedin stoj. Ti novu kradu daješ mi, i tvoj me krijepi sjaj. Sve brak vode dani ti, tek to će dođe kraj. Na grade samog zlata, gdje se ne zna za bolest ja, ni muke grijeti. Za toga svuda čezim ja, da zove svijetni zove. Sunce plakuća i mila, preko more zemlje sve. Ljuska svijetila sjajala, udala u prirodu dje. A vojna još je čiške, svijeti vidno su samo. U komi su stanije, ja im to ne dade Bog. Ja odbacim brigu svoju, taštinu i svaki ja. Jer ti krijepiš dušu moju, daješ mi radost i na. Svetan blagom dušom tvojom, zvalim tebe, svaki čas, rado svijetim ti u svojom, vodiš me u zlatni graj. Zlatnom gradu, mirnom kraju, srce moje teži čak, gdje bolesti i nevolje sve prestaju, nitko ne zna da bolest i uzdišaj. Zlatnom gradu slatkog mira, srce moje želim sad, teži sad, teži sad, zlatnom gradu, zlatnom miram, zlatnom gradu, mom miram. Dušo sve bolesti jada, izdaj se u Boga svoje, on te utopiši poče, kroz nevolje pije tako, ne klovi u tamno noći, u Bibliju ne sumnjaj, što Bog hoće sve će doći, zato mi se sako. Idem tamo, svoj zlatni grad, da Isusa vidim sam. Želja me ne vuče živa, u zlatni grad i moj se strediva. Gdje je ljeći, nego mir. Bog je zlatni grad, zlatni grad, kako sladak plod je taj. Sa drveća života, mladim to se vrlo mnoga. Isuse, vodi me u zlatni grad. O krasna je krasna pjesma anđelska, ovdje imam krila mlada, letio bi odmah sada u zlatni grad, ja vidim nisi sam. Zlatni grad, ispod istući Bog, gdje je bolest i svaki jad, mi težimo i svijeta toge, u radost tebi sad. Svoj krila do ovdje nosimo, ljubimo Bogu svom, do jedne sine pođemo u svoj zlatni dan. Sa čekom gledam gore u moj zlatni grad, koji mi sprema Bog za vjerni na sve. Punje mira moj zlatni grad, nema briga u zlatnom gradu tom, gdje će vjerni vječno biti kod Boga tvoj. Sretni utreć jaja nebeskoj. O vječna radost čeka me i mir u zlatnom gradu tom. Oda već samo sada sam u zlatnom gradu Kristovom. Do kraja bit ću vjeran ja na uskom putu tom, jer znam da skoro doći ću u moj zlatni dom. Znam da jednu divnu rijeku koja teče kao mir, svaki jad i bolest riječi, jer u Bogu nije nevir. Blago kraj te rijeke blista, biser zlato, kamen drag. Zdravlje, život i veselje, Hristov mir i osmijeh blag. Pođi sa mnom na tu rijeku, jer svako koje žedan Isus zove, njene vode je u vječnom teku, do Božeg prijestolja. Koje žeda neka pije, okućio je blagi nek, svakom srcu za sve bolesti i rane, ta je voda življe. Za dobroto nježno, za sve ljudske rase, za sva pokoljenja, Isus zida zlatni grad, svojom rukom zida
Slove vjernost ljudi, zlatni grad u zemlji slave iznad sunca srca. Sa dobrotom nježnom za sve ljudske rase, za sva pokoljenja Isus zida zlatni grad. Svojom rukom zida, svome vjernost ljudi, zlatni grad u zemlji slave iznad sunca srca. Ja ne tražim blaga u životu ovdje, jer znam da u slavi imam jedan zlatni grad. Prognano svoji dragi, sam u slavnom svijetu, ja u Kristu imam radost srcu svom. Tako samo naprijed idem kao putnik, kroz sva iskušenja, borbe svijeta svog. Ali me Isus dragi, vodi kroz sve probe, njim ću prijeći preko rijeke zlog. Iza sunca gled, iza sunca gled, već sad imam jedan zlatni grad, iza sunca gled. O dođi Kriste, dođi sad, i u zlatni grad, vodi me u bolji svijet, u zlatni grad, ja željno čekam te. O dođi Kriste, dođi sad, i tamo vodi me u bolji svijet, u zlatni grad, ja željno čekam te. O dođi Kriste, dođi sad, i tamo vodi me u bolji svijet, u zlatni grad, ja željno čekam te. O znam za jedan zlatni grad, i tamo čezim ja, gdje sunce pravde grije sve i ljubav Božja sja. Na svijetu tom je svuda mir i srećom blista sve. Na njemu nema bolesti, za mrtnju ne zna se, ni za žalost se ne zna. U prijateljskoj slozi žive svi pred Božim pogledom i nema mrtnje zavisti u zlatnom gradu nebeskom. I nema mrtnje zavisti u zlatnom gradu nebeskom. Tam zlatni grad, srce moje želi znaju. Divan zlatni grad, divan zlatni grad, čeka me u zlatnom gradu tom. Bisera su tamo vrata, ulica od čistog zlata, u nebeskom gradu su tom. Tamo u zlatnom gradu, srce moje želi znaju. Tu na zemlji žalost vlada, zato želim u dvore zlatnog grada, gdje je svakoj teškoći kraj. Bliže, sve bliže, idem sada ja, tamo gdje Isus životom isja. Bliže, sve bliže, do svog zlatnog grada, tamo gdje zove i čeka me Bog. Mi idemo sa pjesmom, sve bliže Bogu svom, u njegov zlatni grad, gdje naš je rajski dom. Oslušaj uvijek vjerno u svemu Boga svog, o njemu uvijek pjevaj, jer dobar svoj je Bog. Sa pjesmom put je ljepši, jer pjesma krijeti nas. Sam Isus pjesmu daje, u njom nas hrabri sad. Od pjesme brige i bolesti bježe, i jadno zemlji to. Zato Bogu svome, pjevajmo za slavo tvoje. Duga je noć, a blizu već kraj, i završetak borbe sve. Zlatni grad na obzoru, kao zora svijetli sve. Isus je pun za vječni, za moj zlatni grad, kroz sve klance svijeta to. Isus je pun sigurnosti mir, u dolini straha moj. Hristova riječ i svijetli kudno, da ne zatne nogom zvijel, idem sa njom u moj zlatni grad, gore tebi Isuse. Zlatnom gradu, tam na nebu mom, o kako lijep je zlatni grad, bio Božji dom. Na ovom svijetu došljak sam i dost na zemlji skoj. U zlatni grad ja čezim sad, jer vlada moj Bog. Nebu gor, nebu gor, bližem pogled svoj, gdje Isus moj sprema mi dom, u slavi vječni toj. U teškoći s grijehom svaki dan, kroz stradanja bolest jad, u zlatni grad ja gledam gor, i za njim čezim sad. Malo još, iskušenja tu, i tako počim
zlatnom gradu svom, u nebu svome, Isusu. To nitko nije vidio, nitko tko kad, to Isus prema svakom, u njegov, da dođe u njegov zlatni grad. U nebeskom zlatnom gradu tamo, vrijeme čeka blagan mir, smrti neće biti više, danas stvaro, boli jad. Novu radost Bog će dati, novo sunce, novi zlatni grad. Prođi će i bolest svaka, strah i brige, patnje sve. Isus će nam vijence dati, one slave vječice. Tamo sve nas odmah čeka, tamo teče živa rijeka, puna zdravlja, puna rijeka, divan Božji zlatni grad. Niko neće za bolest znati, vječno će na sunce sjati, da će prva slava mrati, kad nam dođe Isus kralj. Sa zemlje kajmo o Bogu svome, trpljenje nam je snaga tu, i vjerom sada živimo u zlatnom gradu Kristovom. Na ovom svijetu grijeha sjaj, uzula sluta vraća nas, u zlatnom gradu je slava sva, u Kristu blažen mir i spas. Na zemlji te i svijeta to, u zlatni grad nas zove Bog, od skoro će se čuti glas, gdje ide Bog da vodi zlatni grad nas. Od skoro ću ja poći tamo, jer on tamo već sad živim ja, skoro Isus će doći po mene, da svima tada vijenac da. Na nebu im me čeka moj zlatni grad, tu na zemlji smo mi gosti sada, zato težim u zlatni grad gore, gdje čeka me moj zlatni grad. Zlatni grad, zlatni grad, na nebu je moj zlatni grad, divan dom, divan dom, na nebu me čeka Isus moj. Na nebu je sada Isus moj, tamo sprema mi svoj zlatni dom, tamo gledam u nadanju svom i čeka na taj divan zlatni dom. Blizu je čas, blizu je čas, da Isus dođe po nas. Blizu je čas, da Isus dođe po nas i vodi nas u svoj zlatni grad. Glasni si trubom objavite znak, Isus će doći po nas. Putnici nosite svjetlost u zrak, sam Isus ide po nas. Preko svih mora odnesite glas, Isus će doći po nas. Zemlje daleke nek slušaju vas, sam Isus dolazi po nas. Neka se čuje sa tobom gorama svim, Isus će doći po nas. Bezbrojno vojska anđela s njim, sam Isus dolazi po nas. Dođite danas Kristu, odbacite grijeh, primite Krista dok slušate glas. Doći će Isus i blizu je dan, da u zlatni grad odvede nas. Dođite danas, odbacite grijeh i zlo, primite Krista Boga, dok slušate moj glas. Doći će Isus, blizu je čas, doći će Isus po sve nas. Znaci po svijetu već bivaju se, glasnici Boži opominju sve. Isus je blizu i beskrajni mir, dođi danas dok je vrijeme, zove te Krist, dođi Kristu svom. Tu se već čuje po svijetu tom, Isus je blizu na svijet zlatni dom. Isus je blizu, svatko nek nosi taj radosni glas. Dođi Kriste, dođi skoro i u zlatni grad vodi nas. Dođi Kriste, dođi skoro i u zlatni grad vodi nas. Znaci na zemlju pokazuju nam da je već vrijeme da dođe naš Isus. Potresi česti, sve patnje i glas, govore da je blizu taj blaženi čas.
Sjajni oblak, sve je veći i sve jači žar. Sve smo bliže vječnoj sreći, ide Isus kraj. Što to da se dalu trudi, da ušutkav nas. Bogu svome vjeran budi, noci Isusa. Sjajni oblak, sve je veći i sve jači dar. Sve smo bliže vječnoj sreći, ide Isus kraj. Već se vidi znak spasenja, oblak kao oblan. Kraj je Bog bez straha bijenja, svi će vječni dan. Isus ide, nosi radost svakom kluni svom. Krunu slave vječnu mladost i nebeski zlatni dom. Isus ide, nosi radost svakom kluni svom. Krunu slave vječnu mladost i nebeski zlatni dom. Što to da se dalu trudi, da ušutka nas, Bogu svome vjeran budi, nosi Isusa. Prestaće uskoro brige i bolesti, možda večeres još, viku i suze zamijenit će mir, možda večeres još. Bogu u susret, spremimo se, jer nas Bog dolazi s neba, jer usle duge noći te, jutro spasenja sinu će, večeras još, možda doći će Isus kraj. Pravo vrijeme to je sada, da Kristu svako srce da, budi spreman svakog časa, cijelim srcem čekaj ga. Isus ide, ali sada nije sram, s njim je vojska anđelska, oko njega živi plan. Aleluja, aleluja, dolazi nam Isus kraj. Aleluja, aleluja, na spasenje ide nam. Naš će Isus opet doći, ali sad u kraljevstvu svom. Da nas odvede s ove zemlje i odvede u svoj zlatni dom. Aleluja, aleluja, Kristu kralju velikom. Nadzirem tek malo sada, one slave divan sjaj, koji uvidjeću tek sada, kada stignem u zlatni grad. Kriste, kad u oči tvoje pogledam u slavi toj, o te divne sreće moje, kada dođeš, Isuse, po nas. Skoro ću susret tebi poći, u visine Bogu svom, kada dođe u svoj moći i sa slavom anđelskom. A kad ugledam ja Krista, milog lica divan sjaj, cijelo nebo kad zablista, te skočica biće kraj. Isus ću doći, javlja se svima, radostan taj glas, svanut će zora, sinut će sunce, doći će Isus po nas. Dignite glave, gledajte gore, jer već ide Isus kraj, sreta je svako ko njega čeka, dolazi Isus po nas. Dignite glave, gledajte u nebo, jer već ide Isus kraj, sretan je svako ko njega čeka, dolazi Isus po nas. Znači na nebu, znači na zemlji, tuga, strah, bolest, glad, govore sve svima, Isus je blizu, kuca na vrata nam. Još malo pa će doći, Isus sa visine te, žalost i bolest će proći, Isus će doći. Tvoja srca dajte Kristu, jer on vodi vas u tveni, i sa nama ide sam, naše rane Isus liječi, i bolesti, i po svojoj vječnoj, i po svojoj svetoj riječi, vječni život daje nam, i obešće nas u svoj zlatni grad. Isus svoju milost daje, svakom ko se danas kaje, svoju krvju čisti nas, okup našom smrću plati, da nas svome Bog vrati, to je život vječni spas. Ključ života vječno zima i u ruci svaki vlast,
Ljudi, voda Isus, pjesom ima, i uz ljuci svaku laž. Skoro će nam Isus doći, u tvoj slavi svoje moći. Svi će njemu dati čas, on je vladar kralj nad svima. Ljudi, voda pjesom ima, i u ruci pjesu laž. Zato radimo vjerno sada, dok još traje dan, neka svatko čuje sada Isusa, a kad milost prođe i u slavu sve nas kupi Isus kralj, u tom silnom moštvu moram biti ja. Zato radimo svi za Krista vjerno sada, dok još traje dan, neka svatko čuje sada za Isusa. A kad milost prođe i u slavi sve nas okupi Isus kralj, u tom silnom noću želim biti ja. Kad se javi Božja truba i sam Isus skupi nas, kada vječno jutro počne da nam sija, i kada spašeni na vrata uđu svi u zlatni grad, u tom silnom noću želim biti ja. Znam da je blizu čas, da opet dođe Isus, ponoć izbija već. Znam da će doći Isus još jednom radi nas, ponoć izbija već. A dao je riječ i zato će doći kada kucne taj blažen čas. A dao je riječ i zato će doći kada kucne čas. O Kriste, vječni moj Bože, ti težnjem svog narod svih nas znaš, odođi i u slavi i moći, da život i radost nam daš. O Kriste, vječni Bože, ti težnjem mog srca, odođi u slavi i moći, da život i radost svima nam daš. Povedi nas tada sa sobom, kako kutne tvog dolaska čas, gdje ćemo svi milošću tvojom u zlatnom gradu se naći. Tvoj život za me Krist dade i umre za križu za sve nas. Pretrpi se patnje i bolesti, od groba nas izbavi sad. Još malo pa će doći da vjernima životom da. Ostraži i moli se njemu, jer on ti je nada jedina. Ko zna kad će Isus nam doći, u podne ili ponoć čas, u zoru ili možda u sutom, a gdje će tada zateći nas? On sada nas zove i budi, i svjetlošću razgoni san, spasenje on milošću daje, i sprema nam zlatni grad. Tebi slava, čast i hvala, neka bude Isuse, za spasenje od bolesti i zala. Svakom koji vjeruje, dođi Kriste vladaj u kraljevstvu svom. Evo Krist će opet doći, ali sad sa slavom svom, u nebeskoj svojoj moći i sa silom anđelskom. Aleluja, doći će nam Isus kralj u kraljevstvu svom. Iza zemlje Kriste svati, da ga vide ljudi svi, da će platu svakom dati, svakom prema zasluzi. Aleluja, dolazi nam Isus kralj, iza zemlje Kriste svati, da ga vide ljudi svi, svakom platu on će dati, svakom prema zasluzi. Uzali mnogi traže mir, i u blagu i veselju svom, u Kristu nam je život i vječni zlatni dom. Već mnogi znaci govore da brzo ona ide dan, već cijelo dobe spremno je za časta i radostan. Tu je čas, da sam Isus dođe po sve nas. On će doći, da sve nas izbavi. Sa neba Isus doći će, da uzme sebi nas sve, svi koji ovdje živimo po volji njegovoj.
Neka svjetlost vaša sjaji, da nam budnost ne zataji, jer kad nam sam sad slopi oči, neba može Isus doći. Neka svjetlost naša sjaji, da nam budnost ne zataji, jer kad sad nam slopi oči, neba može Isus doći. Nek nam bude riječ i djelo, kao svilac čisto bijelo, mir i radost, nek nas krasi, ide Isus da nas spasi. Ide Bog već je blizu, budi spreman svake noći, jer se ne zna kad će Isus doći. Strašte naš Isus kaže, neka svi sad budno straže, srce neka spremno čeka, tu je već završetak vijeka. Strašte naš Isus kaže, nek svi budno straže, srce neka spremno čeka, tu je završetak vijeka. Na svome putu za nebeski zlatni grad, gledaj na znake, kaže Isus kralj, premaj se žurno, jer je blizu dan, da pođeš kući u svoj zlatni grad. Znaš li budućnost, kamo ide svijet? Mnoga su kraljestva prošla kao svijet, Isus će doći, kaže Biblija, Isus je blizu. Gdje smo sada mi? Gledaj na znake, jer vječnost nam je blizu. Prolazi brzo slava svijeta tog. Gledaj na znake, jer Isus to ti kaže. Već ide Isus u kraljestvu nebeskom. Gledaj u znake, jer Isus ide u kraljestvu nebeskom. Nek proročka riječ bude vidjelo svoje, jer doći će dan i sam Isus po svoje. Nek proročka Biblija bude vidjelo svoje, jer doći će Isus po svoje. Ospremi se ti, dok još nije sve kasno, jer je sad pravi čas. U molitvi bdi, neka žižak svoj gori, prioni na rad, ovu Božju riječ vrši, kad dođe tvoj Bog, da te uzme u slavu, u svoj zlatni grad. Ako to je, ako te osumnja boli, za gobote slušaj glas, tamo na toj svetoj gori, Krist je raspet radi nas. Ako te osumnja boli, za gobote slušaj glas, tamo na toj svetoj gori, Krist je raspet radi nas. Ako strah u srce steže i u oči baca prah, nek te ljubav s Kristom veže, prava ljubav ne zna strah. Ako strah u srce steže i u oči baca prah, nek te ljubav s Kristom veže, prava ljubav ne zna strah. Ako te još sužak gori, za gogo te slušaj glas, tamo na toj svetoj gori, Krist je raspet radi nas. Ako te još sumnja mori, za gobote slušaj glas. Tamo na toj svetoj gori, Krist je raspet radi nas. Pjesmom novom slavit ćemo, cijeli srce Boga svog. Nakon pobjede u gresnoj zemlji, zlatnom karstvom, u zlatnom gradu nebesnom dom. Kad nam zatrubi Božja truba i sam Isus kupi nas, kad na nebu će nas srestimo se mi, sve nas čeka kraljevska svadba i nebeski divan Bog, gdje za svaka sretno živjet ćemo svi. Kada Božja truba javi, da je svakoj patnji kraj, i kad spašeni si pođu u svoj zlatni grad, kada Isus svojom rukom vrata zlatnog broda otvori, divna li me sreće sada u času tom. O stražaru kaži svakom, da je teškoći blizu kraj, gdje će skoro Isus doći
I veće vidi dorećaj, otra zaruka bi svakom, da je teško ti blizu kraj, neće skoro Isus doći, veće vidi trube tjaj. Iznad mora i planina, neka trubi snažan glas, nek se svuda jasno čuje, da je blizu Isus kraj. Riječ u Božoj trubi glasno, kroz sve zemlje svijeta to, i objavi svijetima jasno, da spasenje nosi Bog. Otra žaru trubi glasno, i objavi svijetu tom, vrijeme je da Isus dođe, u nebeskom sjaju svom. Otra žaru trubi glasno, i objavi svijetu tom, vrijeme je da do Isus dođe u anđelskom zboru svom. Da vrijeme je da Isus dođe u anđelskom zboru svom. Isus će stati na svijetom svim, malo još, malo još. Mnogi će htjeti u zlatni grad sa njim, a ti i ja, ti i ja. Mnogi će poći sa Kristom tada, svi koji po vjeri žive sad. Poći će u slavni, zlatni grad, a ti i ja, a ti i ja. Isus će doći u sjaju svome, uskoro, uskoro, mnogi će poći u zlatni grad, a ti i ja, a ti i ja. Zar da ne povede tada nas, da dođe po svoje Isus kralj, nebo je već spremno za nas, za nas, a ti i ja, a ti i ja. Kada zatrpi planeta sva, dana tog, dana tog, strašan se potres biti na planeti, vjerni se spase, će se spasti od strašnog zla, a ti i ja, a ti i ja. Kada zatrpi planeta sva, strašan se potres se tada biti, vjerni sa Kristom poći će u zlatni grad, a ti i ja. A ti i ja, mama, mama, ne rećem. O Isuse uskrsli, ja slavim te, moj Bože jedini, jer ljubiš me. U tebe pobjedit ću, gle smrti moć, gdje dođi gdje se ne zna, za grijeh i noć. U Kristu sam spašen ja, odkreće te, on liječi me od bolesti, svi od grijeha. I krijepi me, moj plać sada on pretvara u slavu tvoj i briše mi sve suze, Isus moj. O Kriste, u Kristu sam spašen ja, od sreće te, jer opran je krvlju on. Primi me od rijeka i mana svih, Krist me očisti, a ja pjevam po radosti, što njega znam. Kristo križ je zavjet moj, da izdržim bolesti nevolje, jer ja znam u teškoći toj, Isus ljubi me. Kristo križ je meni znak, da mi Isus oprašta sve, ja sam slava Kriste jak, Isus ljubi me. Kristo križ je samo i nas, samo njega držim se, on će doći meni sad, Isus ljubi me. Ljubi me, Isus, ljubi me. Hrist je doći srcu mom i od cijelom svijetu tom. Isus, ljubi me. Grub Isusov križ zrači nadu i mir, kao sunce svoj nebeski sjaj. A kada vrati se on, silni pastelj moj, tada ću s njim poći u njegov zlatni grad. Neka prezre Krista Golgote tamo, meni je sjajan i slavan sad, jer ti svjedok je on da me ljubi moj Bog, i u njemu ja vidim svoje nadanje. Na Golgoti je križ i njega gledam ja sada, simbole stradanja zbog grijeha moj, a ja volim taj znak jer me sjeća na dan kad je mene otkupio Bog. Maluma. Cijela zemlja neka čuje radosnu vijest, da u život grešnik vraća se,
izgubljeni nađen, on je spašen, a sad, jer se obratio, mi smo sada, divno ime Marin, Marin, Bog divio, mnogo lica sretan bio, i u Kristov hram dolazio, i sa nam sa menom pjevao, i u Kristov hram dolazio, i sa menom pjevao. Radost neka vlada cijelim svijetom, jer iz grešnog srce nadjedom, cijelo nebo pjeva, zvijezdinu glas. Ne sa Bog vrata izgubljenom sinu svom. Isus je, Isus je umro na križu, zar ja da prezem to, slavit ću njegovu ljubav, sjaću vječitom. Milost Božja je sred straje, Isičak čeka nas, sada je vrijeme spasenja, danas još dokušan je glas. A kada prođe život moj, tu na grešnoj zemlji toj, kad u slavi dođeš ti, Kriste, iz mrtvi me probudi. Tijeno, tijeno spasa, uzmi me u svoj zlatni dom. Ti si nam nada, Kriste, sva, zato tebi kitam ja. Svoju milost daruj mi, pravdo svojom odjeni, jer bez tebe propašću, pomozi mi milošću. Zakon tvoj je svet i prav, pred tobom sam u grijehu sav, nitko nema moći te, da me spasi osude. Samo ti si, Kriste moj, za me dao život svoj. Ti si meni nada sva, zato tebi pitam nemoćan. Sjeno, Kriste Bože moj, primi me u zakon svoj, krvlju svojom umij me i operi grijehe sve. Riječu svojom lijek mi daj i svoj vječni oproštaj. Bez nogima si, Kriste, dao mir u svojoj milosti. Oprosti mu, Kriste, i moj duh, izliječi me od bolesti i daj mi radosti. U sinu tvome, Bože, spašen sam, dragi Bože moj, u pravdu me svoju odjeni i bit ću još uvijek tvoj. U bolesti tvojoj dolazim, jer grijeh i bolest išti me. O Bože, ti si milosti, praštaš grijehe sve i liječi sve bolesti. O ja za milost molim te i cijelo bića svog, operi moje grijehe sve i budi meni Bog. Ja vjerom sada dolazim u ime Boga svog i tražim mir i oproštaj od vječnog Boga mog. Još uvijek milost daj nam, o divna vijest je ta, za nebo put nam otvara, je vječna radost javna. Isus prima duše sve, Bog svog grijeha žalostne, da ne griješi i hrabri te, riječi svoje istine. Isus prima s radošću dušu grijehu umornu, teret tvoji patnje sve, vječan, zna vječan ljubav Božja. Zove te odođiti, sad na izvor milosti, zove te odođiti, sad na izvor milosti. Isus prima s ljubavlju dušu grijehu ranjenu, njenim glasom kraštati u nebeske milosti. Ko pjeva to, znaš li, sestro, brate, dragi, i čiji glas to život nudi ti? Anđela zborsko zove te iz zlatnog grada, i Kristov glas u mječne milosti. Ko pjeva to, znaš li, sestro, brate, dragi, i čiji glas to život nudi ti? Anđela zborsko zove iz daleka, i Kristov glas u mječne milosti. Već čuje se po cijelom svijetu pjesma, to zove sve da dođu Bogu svom. Na poziv taj moje srce sada, nek pođe gore u svoj zlatni dom. Sam Isus zida taj zlatni grad i zove svakog da dođe u njega sad. Slušaj tu vijest sa neba, dušo draga, to se po cijelom zemlju širi sad. Slušaj taj glas, to ide povrh gora,
sam Isus zida nama na nebu zlatni grad. Slušaj tu vijest sa neba dušo draga, to širi se po cijelom zemlji sad. Slušaj taj glas, to povri gora ide, sam Isus na nebu zida nama zlatni grad. Isus tvoj pastir dobri, u svoj te zove zlatni grad, jer zna da izvan zlatnog grada za tebe čeka jad. Dođi na uska vrata, u kraljestvo milosti, i Kristu svom pastiru srce predaj ti. Isus tvoj pastir dobri, pretvara skroman tvoj, malog svoga stada u divan Božji dvor. Njeno se zove sada, u pravi mir i spas, o malo sada dođi, prepoznaj Kristov glas. Glas njegov njezi ti odavno znaš, on čeka da svojemu srce daj. O dođi dok vaš svoj traje dan, da bude sa Kristom u zlatnom gradu tam. Isus tvoj pastir dobri, zove te u svoj zlatni grad, kuća na srce tvoje i čeka odgovor. Dođi pred njega sada, smjeran u srcu svom, na usta vrata uđi, pođi za Isusom. Bog rado grijehe prašta, da grešnik prizna sve, al traži čistu vjeru i pravo kajanje. O dođi, brate, sestro, sad, jer Isus ljubi te i dragovoljno briše i snige grijehe sve. Ne vrijedi o velik otkup, kad grešnik čini zlo, ne prima Isus mita, ni gleda svoje tko. Kada grešnik moli, sa tugom kaje se, od srca Isus onda sam briše grijehe se. Nepravda Isus krivoga, za žutog zlata sjaj, ne može niko dobiti, da novac okroštaj. A kad mu grešnik priđe, u duhu molitve, od srca Isus onda briše grijehe sve. Dođi danas u slavu ti i budi gost svome Isusu, jer on ti nudi sad životno mir i blagoslov. Dođi Isusu, dođi u njegov vlastni grad. Na svatbu sve, već je spremno sve, kanjne bijele za zvanice, još ima mjesta, očuj taj glas, posljednji je čas. Na svatbu Isus te zove sada, slava te čeka i zlatni grad, i oprimi poziv jer nudi ti vijenac radosti. Sad je pravi čas, sad dok slušaš, sad je čas, o dođi ti na svatbu sad, Isus te čeka rad. Ne sumnjaj u Krista, već vjeruj mu sve, jer vjera je dobar je Bog, za tebe je Isus tvoj ponio križ, o vjeruj Isusu svom. Zar nije već Isus na Golgoti sam životom tvoj platio dug? Zar nije za tvoje spasenje i mir do kraja podnosio rug? Sada gledaj ga, ko gleda na Krista u pravi taj čas, on vjerom već prima tvoje spasenje. Ko gleda pod križem na Isusa sad, on vjerom već prima tvoje spasenje. Jer Isus je raspet, da živimo mi, pogledaj sada, pravi je čas. Čuj vijest spasenja, čuj zvuk Isusa, ne čekaj više, sad pravi je čas. Isus tvoj pastir, sedne za tobom, srce otvori, jer on je tvoj Bog. On zna tvoj teret, umor, očaj i bolesti, sve suze tvoje zbog prijestupa svog. Ipak te ljubi i traži i želi da opet bude tvoj pastir i Bog. Krist zna tvoje terete, umor i bolesti i očaj, sve suze tvoje zbog prijestupa svog.
ipak te ljubi i traži i želi da opet bude tvoj spasili Bog. Nježno on kuca, zove i čeka, pruža milost, oprimi je, oprostaj nudi svom grešnom srcu, predaj se njemu, oprašta ti sve. Na tvoja vrata kuca tvoj Isus, ču njegov šapat u srcu svom. Otvori širom vrata svoj srca, tvoj pasti stoji na pragu svom. Amen. Za tebe, prijatelju, rođen je Isus i umro je da spasi sve nas. Svim srcem svojim te je tražio da ti spasenje svoje da. Već dugo, dugo je te čekao, u srce svoje, o srce svoje otvori mu. Večeras mu otvori vrata, priđi svome Isusu. Ja znam od dušo, sam svoj jad, kaže Isus, i teško breme grijeha i bolesti svojih, ali da bi ti spasitelj svoj bio, ti vjerom primi mene sad. Ja stojim sad pred domom svojim, otvori vrata srca svog, jer ja ti nosim život novi i želim da ti budem Bog. Hvali ga od dušo i slušaj ga uvijek i smjerno, jer sa vjernima Bog postupa vjerno. Osjećaj se, tvoj Bog dade ti sve, život i radost u zlatnom gradu nebeskom. Hvali ga, sestro, brate, jer divno i mudro te stvorio, zdravlje ti daje i dobra sva tebi on tvori. O, ljubi te, zove te i prašta, oprašta ti sve, desnicom tvojom Krist vodi te. Dođi i stavi o dušo svoj, dođi i slavi, brate, sestro, svog nebeskog Oca, pjevaj i hvali, svim srcem i snagom svog Boga, veličaj ga, jer on te ljubi i zna, želi da vječno te gleda. Kajte dakle, kaže Isus, dođi sad i priznaj sve, pokriću sve grijehe svoje, krlju svojom Golgote. Kajte dakle, kaže Isus, dođi sad i priznaj sve, pokriću sve grijehe i bolesti svoje, krlju svojom Golgote. I više ti ne griješi, jer sam ja tvoj Bog, uči se da tvoriš pravdu, gradi mir i čini dobro. Više ti ne griješi, kaže Isus, ja sam tvoj Bog. Uči se da tvoriš pravdu, gradi mir i čini dobro. Slušaj Krista i bit će živ. Krist je tvoj Bog, on je milosti. Ako griješi tvoji budu kao grimis, kaže Bog, kao snijeg će biti bijeli, vratiš se Krist puta zlog. Ja imam vlast da opraštam, kaže Krist, ja sam vaš Bog. Ako grijesi tvoji budu kao purpur, čak crveni, neće im se znati trag, dođi jer si meni trag, kaže nama Isus kralj. Dođi brzo, dođi sad, dan se gubi, sad će mrak, predaj Kristu teret svoj, uzmi njegov jaram lak. Dođi brzo, dođi sad, dan se gubi, sad će mrak, predaj Kristu teret svoj, uzmi njegov jaram lak. Isus liječi svaku bolest, Isus liječi svaki grijeh, zato dođi, ne boj se, on je pravi liječnik svoj, sve mu reći slušat će. Dođi, dođi dok tu slušaš Boži glas, dođi dok ne traje dan, dođi takav kakav si, umoran i bolestan. Dođi sad, dođi sad, predaj sebe Bogu svom, dođi sad, dođi sad, u nebeski zlatni dom. Isus liječi svaku bolest, Isus liječi svaki grijeh, zato dođi ne boj se, ko Krist je pravi liječnik svoj. Sve mu reći slušate, dođi brzo, dođi sad, dan se gubi, sad će mrak, predaj Kristu teret svog, uzmi njegov jaramak. Isus liječi svaku bolest,
Isto svijeti svaki grijeh, zato dođi, ne doće. Predaj Kristu tere svoj, jer u reći slušate. Isto svijeti svaki bolest, isto svijeti svaki grijeh, zato dođi, ne doće. Ovo je pravi Jezus svoj, jer u reći slušate. Glas Evanđelja čuje se, i naš Isus naš ide blizu je, sa njim jednoštvo anđela, i cijela slava nebeska. Sad dok je vrijeme milosti, Bog je spreman da oprosti, i vječni život svima da, od sad dok slušaš primi ga. Vi znati jasno kažu nam, da s neba ide Isus kralj, on vraća se nebeski kralj, i cijelog neba gospodan. Slušaj Kristov bježan glas, dođi dok on zove te, jer će skoro milost proć, sada kasno bit će sve. Predaj srce svoje Kristu, da mu ono bude stan, jer ti živo on ti pruža, otvori Kristu svom. Zašto ne daš srce Kristu, da mu ono bude svijeti stan, tu na tvoja vrata kuća, otvori dok je dan. Zašto ne daš u svom srcu prvo mjesto Kristu svom? Ako želiš mir i radost, nek mu ono bude dom. Svim srcem vjeruj u Kristu svom, toplo ga ljubi, on je tvoj Bog. Isus ti daje život i zlatni grad, srce mu svoje zato daj. Odođi Kristu, primi spasenje, sada je vrijeme, sada je čas, on nam je blizu i prašta nam sve. Dođi dokle zove te, dođi Kristu, dokle zove te. Malina, malina, malina. Biblija svu budućnost zna, ljepša je od svakog sna, kao sunce meni sja. Moja draga Biblija, Biblija svu budućnost zna, ljepša je od svakog sna, kao sunce meni sja. Moja draga Biblija, divna knjiga Biblija, knjiga koju volim ja, priča mi o Bogu mom, vraća me u rajski dom. Jesi me kad dođe ja, podiže kad doživim pas, vraća me sa puta zlog, kaže da me ljubi Bog. Riječ Božja mi daj, riječ spasenja vječnog. Kad u životu dođu dani zli, utjekom svojom Biblija me brani, i kao zvijezda ona svijetli mi. Riječ Božju daj mi, kad mi sumnja prijeti, jer od nevjerstva ona brani me. Sa njom sam sretan jer ona kaže, da Isus može oprostiti moje grijehe sve, izliječiti moje bolesti sve. Riječ Božju daj mi, riječ spasenja vječnog, jer samo ona put u zlatni grad zna. U njoj je mir i utjeka mom srcu, na ovom putu radost nebeska. Namila, namila, Božja riječ je mudrost prava, moć i razum pravi žar, je spasenja koja nudi vječni život nam na dar. Božja riječ je svjetlo duši, kao oku sunce sjaj, otvori srce svoje i svoj život Bogu daj. Božja riječ je riječ slobode, koja topi lance sve, ostav mač u ruci plave, milo za sve, grešnike. Sveto pismo Božji glas, kao zvijezda nama sja, jer u nebo vodi nas, Božji putem Biblija. Sveto pismo sprema nas, za nebeski život nos, a na ovoj zemlji već pruža mir i blagoslov. Živa voda ta, lijeko svakoj bolesti zla, moje srce mijenja već, daje mi mir, liječi me i daje mir, jer je živa Božja riječ. Sveto pismo, sveti pismo, pismo Božji riječ, pismo čiste istine, od svih bolesnih grijeha liječi mi, jer od Boga izvije. Evo Bibliju malo, ko ćeš uzeti. Veliku borbu imaš. Imam Bibliju, imam ovu.